smo ovu konferenciju za novinare iz razloga što želimo dati neke ključne poruke i naša viđenja slučaja odbijanja pružanja zdravstvene skrbi gospođi Mireli Čavajdi. Za početak želimo naglasiti da smo kroz ovaj slučaj uvidjeli da ministar Beroš, ključni ljudi unutar zdravstvenog sustava u Hrvatskoj, pa na kraju i premijer, odbijaju, i to eksplicite, odbijaju provoditi važeći zakon Republike Hrvatske. Također, jučer smo čuli prvo od predsjednika vlade, ali također i od ministra, da ova vlada ne namjerava implementirati odluku Ustavnog suda iz 2017. godine koja je naložila Hrvatskom saboru da promijeni, odnosno dopuni zakon kojim se regulira pitanje prekida trudnoće. Dakle, jasno i glasno su rekli da HDZ nema namjeru poštovati odluku Ustavnog suda. Dakle, nakon što smo utvrdili da ne žele poštovati zakon, nakon toga su eksplicite i rekli da ne žele poštovati odluku Ustavnog suda. Istovremeno, čuli smo kako niz ljudi koje je ministar uz podršku iste te vlade i vladajuće većine imenovao u komisije koje ustanovljava sam zakon, a koje donose odluku da li su ispunjeni uvjeti za prekid trudnoće u slučajevima kada se radi o medicinskoj indikaciji. Otvoreno, dakle, ti ljudi govore kako su oni kao struka u sam zakon uveli pojmove koji u zakonu ne postoje. Tome se pridružio ministar Beroš kada je uveo pojam i uvjet, kriterij za ustanovljavanje medicinskih indikacija u slučaju Čavajda, kada je rekao, dakle, da kriterij mora biti nespojivo sa životom, želimo podcrtati da taj kriterij u zakonu ne postoji. Šta se zapravo ovdje događa? Ovdje se događa to da HDZ ne želi legalnim, ustavom propisanim putem i procedurom izmijeniti zakon koji se regulira pristup prekidu trudnoće u Hrvatskom saboru, nego to radi na način koji je protuustavan, a to je kroz rad različitih komisija, odnosno povjerenstava kojima se žene nakon 10. tjedna trudnoće obraćaju da bi se ustanovila medicinska indikacija za prekid trudnoće. Imali smo različiti primjera bezakonja od strane ove vlade. Imali smo i takve vrste bezakonja zbog kojih su ministri završavali u policiji, Remetincu i tako dalje. Međutim, nikada do sada nismo imali primjer da i premijer i ministar zdravstva otvoreno govore i pozivaju na bezakonje i nepoštovanje zakona, dopunjavaju zakon kriterijima mimo zakonodavne procedure i da i onda još uz to kažu da ne namjeravaju poštovati odluku Ustavnog suda. Iz tog razloga mi tražimo od Ustavnog suda da iskoristi jednu od tri mogućnosti koje ima u ovakvoj situaciji zapravo koja nas dovodi u stanje zaista protuustavnosti. Kao prvo, nije rijetkost da se Ustavni sud javlja sa priopćenjima. To je napravio konkretno 2013. godine na svoju ruku kada se radilo o referendumu za izmjenu definicije braka. Kroz ta priopćenja Ustavni sud može reći na koji način tumači pojedine odredbe Ustava i na koji način će ih tumačiti, kako bi zapravo svi drugi akteri znali u kojem se pravnom polju nalaze. To Ustavni sud ovaj puta nije napravio, izašao je sa kratkim priopćenjem u kojem samo apostrofira da su još 2017. godine naložili izmjene zakona. Međutim, osim toga, Ustavni sud ima i ovlast samostalnog pokretanja postupka ustavnosti, procjene ustavnosti zakona, pa ako postaje jasno da se ovaj zakon tumači i primjenjuje na način koji je suprotan i Ustavu, ali suprotan i odluci Ustavnog suda iz 2017. godine,
oni mogu ponovno pokrenuti postupak i donijeti novu odluku u kojem će čvršćim jamstvima i jasnim i nedvosmislenim uputama o tome kako se tumače određeni članci Ustava i tog zakona osigurati punu primjenu zakona. I mi ih ovim putem pozivamo da to zaista i naprave, jer je evidentno da je vlada se odlučila ne poštovati zakon i ne poštovati odluku Ustavnog suda. To je zaista jedna specifična situacija u kojoj se još do sada nismo nalazili da to tako eksplicitno zapravo i kažu. Šutnja Ustavnog suda u ovom slučaju amenovala bi ovo trenutačno stanje koje je poražavajuće. Odluka drugostupanjske komisije u slučaju Čavajda zapravo je već prejudicirana priopćenjima ministarskog takozvanog kozilija i samog ministra koji su zapravo nezakoniti, dakle to ne postoje, oni se zapravo ni po čemu nisu trebali očitovati. Jasno je isto tako da će ta odluka biti negativna i da će na kraju krajeva gospođa Čavajda svoju slobodu koju je garantira Ustav, koju je garantira zakon u Hrvatskoj i koju je garantira Ustavni sud odlukom iz 2017. morati ostvariti u drugoj državi u kojoj se zapravo zakoni provode, a premijer i ministri ne izjavljuju da neće poštovati zakon. Dakle, ono što ovdje imamo je da je silom nametnut svjetonazor jedne skupine muškaraca, politički instaliranih, dakle po političkom ključu, na čelo različitih zdravstvenih ustanova, zapravo gazi i Ustav i zakon. Osim ovoga što sam rekla da Ustavni sud može sam, samo inicijativno, dakle preispitati da li se zakon provodi u skladu sa Ustavom, oni mogu također, po ovlastima koje im daje Ustavni zakon o Ustavnom sudu, sastaviti izvještaj Saboru u kojem će apostrofirati, dakle, da i Sabor i Vlada krše odluku Ustavnog suda iz 2017. godine, napisati koje su posljedice tog kršenja, a to je stvarno ne onemogućavanje da žene zaista ostvare svoje pravo na prekid trudnoće. Dakle, imamo situaciju u kojoj to žene ne mogu ostvariti jer se ne provodi Ustav i zakon. Dakle, sa takvim izvještajem Saboru, Ustavni sud bi još dodatno i potaknuo da se unutar Sabora zaista napravi kritična potrebna većina koja će pristupiti izmjenama tog zakona. Vi znate da ovaj tjedan je i rasprava o zakonu koji je predložio, čiji je predlagač SDP, međutim unaprijed je premijer rekao da nemaju namjeru zapravo mijenjati zakon, da nemaju namjeru bez obzira na sve usvojiti taj prijedlog, pa čak niti evidentno ga na neki način ako žele i poboljšati kako bi se on mogao izglasati, kako bi se ta odluka Ustavnog suda mogla provesti. Eto, pozivamo dakle da jednu od te tri ovlasti, a to je izvještaj vladi, izvještaj Saboru i samostalno preispitivanje ustavnosti provedbe ovog zakona, Ustavni sud poduzme u najkraćem mogućem roku da bi spriječili zapravo ovu, ja bih zaista nazvala ustavnu krizu, jer kada imate situaciju da vam vlada ne provodi ustavne odluke Ustavnog suda, ne provodi ustavne odredbe i odbija provoditi zakon, tada zapravo imate ozbiljnu ustavnu krizu.